Evo, prvi put sam se angažirao u ovom poslu, javnom poslu, još 2000. godine, kada sam zajedno sa kolegama, mladim ljudima, pokrenuo inicijativu kojom smo htjeli mijenjati stvari na bolje u gradu u kojem smo rođeni, gradu Jastrebarskom. Dobili smo povjerenje građana i uz kvalitetan rad 2009. godine kandidiram se prvi put na izravnim izborima i izabran sam za gradonačelnika grada Jastrebarskog. Nekoliko godina nakon toga izabran sam za ministra u hrvatskoj vladi i upravo taj angažman snaga i srce kojim se radio za svoj grad, ali i za Hrvatsku, mi nekako daju za pravo da nastavim raditi dalje. Problemi u Zagrebačkoj županiji, ono što sami građani ističu često, je pitanje zdravlja, zdravstvene usluge, to znači domovi zdravlja, kao i ovoj našem, kao gradu Velike Gorice, tako i u drugim gradovima Zagrebačke županije, nedostaje specijalista, nedostaje pedijatra, ginekologa, dakle čak i ono što spada u primarnu zdravstvenu zaštitu, a to je zapravo obveza i Zagrebačke županije. Primjerice, u Zeleni građani ne mogu baviti ultrazvuk i rengen. U Vrbovcu ne postoji pedijatar i druge, recimo, medicina rada. Dok u gradu u Svetoj Nedelji, koji je poznat po gospodarstvu i gospodarskom razvoju i investicijama u gospodarstvu, ne postoji ginekolog i pedijatar. To je nešto što treba mijenjati, a da ne govorim o tome da grad Velika Gorica, kao najveći grad u Zagrebačkoj županiji, njegov dom zdravlja bi trebao biti zapravo kao jedna mala bolnica u Preljini. Mislim da je Zagrebačka županija mogla puno više učiniti. Novac koji je izdvojen je na razini godine jednak onome koliko županija izdvaja za najam prostora u Vukovarskom, u centru grada Zagreba, za svoje poslovne prostore. No to je samo jedan aspekt problema. Najveći dio problema je u tome što fond kroz koji se treba financirati ta obnova se nije pokrenuo. Građani svjedoče tome da obnova nije krenula, kako u Zagrebačkoj županiji, kako ovim općinama koje su najviše pogođene, dakle Pokupsko, Kravarsko, pa i grad Zaprešić. Dakle, ljudi su i dalje iseljeni ili žive u svojim objektima koje vape za obnovom. Mislim da sam svojim dosadašnjim iskustvom i svojim srcem i snagom koje sam radio za svoj grad, za Hrvatsku kao ministar, da mogu dati doprinos i ovoj Zagrebačkoj županiji. Mislim da je to veliki izazov i da nakon 20 godina vođenja županije zapravo dolazi jedno vrijeme kada možemo učiniti to vođenje županije puno kvalitetnije. To je njegov izbor, ali vjerujem da će to građani zapravo prepoznati kao nešto što ne bi smjelo biti prihvatljivo hrvatskim građanima. Ono što želim ponuditi ljudima koji žive na području Zagrebačke županije u 9 gradova, 25 općina, su upravo rješenja onih problema koji su gorući. To je s jedne strane zdravstvo koje sam pričao, s druge strane gospodarstvo, otvaranje novih radnih mjesta i s treće strane to je povezanost. Rak rana ove županije je zapravo prometna povezanost i javni prijevoz koji je različit od cijene do toga da nije integriran. Zato i tu nudimo rješenje takozvanog mikroprijevoza, jeftinog taksi prijevoza koji bi povezao te ruralne sredine i čija subvencija općine, gradova i županije ne bi trebala biti toliko nedostupna i toliko velika. Sustav obrazovanja je jako važan. Srednje i osnovne škole gdje je Zagrebačka županija osnivač, tamo treba ponuditi bolju kvalitetu, s jedne strane ponuditi programe kao što je građanski odgoj, da našu djecu, naše mlade naučimo kako biti aktivan član zajednice, kako participirati. Žalosti me kada čujem da građani kažu da ne znaju čemu služi Zagrebačka županija i na koji način može utjecati na njihove živote. Može, puno je aspekata, no ona je u isto vrijeme i prilično nelogična. Ona nema sjedište na svojem teritoriju, tako da smatram da sjedište Zagrebačke županije treba biti u najvećem gradu, a to je Velika Gorica. A da u isto vrijeme približimo usluge koje ona pruža svim 9 gradova i 25 općina Zagrebačke županije. Ova pandemija i uvjeti su nam pokazali da neki put i promjene mogu biti pozitivne. Zato smatram da nakon 20 godina vođenja Zagrebačke županije stvari možemo puno kvalitetnije i bolje raditi kako bi stanovnici imali bolju kvalitetu života.